u 15. kolu premijer futsal lige BiH Kaskada je bila domaćin ekipi Bosna Kompret. Bila je ovo jedna lijepa, ali utakmica u kojoj pobjednik ni u jednom momentu nije dolazio u pitanje. Kaskada je nastavila sa porazima, a gosti su se sa ovom pobjedom priključili gornjem dijelu prvenstvene tabele. Na početku utakmice jedan gostujući igrač je teže povrijeđen, no i pored toga gosti su vrlo ubjedljivo odigrali cijelu utakmicu i u konačnici pobijedili sa 2:5. Kaskada će po svemu sudeći ostanak u ovom rangu takmičenja morati tražiti u doigravanju. Valjda u Kaskadi do tada slože sve potrebne stvari i u ovu ekipu neosporno velikog potencijala uliju potrebno samopouzdanje kako bi pokazala svoju stvarnu snagu.